građani ne mogu ostvariti svoja prava, kao niti gospodarstvo, a premijer zapravo gura kao novi glavu u pijesak, ne brinući se ni o stanju pravosuđa, niti naravno o stanju vezano s plinskom aferom. Moram naglasiti da je to nešto što ne može opravdati niti jedan jedini član, ja bih rekao, zakona o vladi. Dakle, vlada mora funkcionirati i mora osigurati da drugi vidovi vlade vlasti funkcioniraju u Republici Hrvatskoj. Odnos premijera Plenkovića prema pravosuđu pokazuje to da ne želi niti pričati sa predsjednikom Vrhovnog suda, niti primiti štrajkaše. Međutim, građanstvo i gospodarstvo to zapravo ne zanima. Oni očekuju da država funkcionira. Ako pravosuđe ne funkcionira, ne funkcionira i država. I ono što želimo, da se to okonča, da premijer sjedne i da nađu onaj put da počne zapravo raditi ono što je ključno za sve nas, a to je dio države bez koje se ne može.